Da vam se zahvalim što ste došli i da uveličate ovaj skup, odnosno obilježavanje godišnjice ili bolje rečeno danas je, u stvari jučer je bilo 2 godine kako se je desila nesreća i kako je poginulo naših 5 rudara u jami Rasputočje. Vi svi znate otprilike da je prethodnica tog gorskog udara maltene bila zemljotres koji je prouzrokovao i nama napravio ogromnu štetu. I danas dan mi osjećamo te posljedice tog gorskog udara, ali najveća nam je šteta što smo izgubili ljude. Praktično ljude ne možemo namiriti, a ostalo ćemo sve namiriti, jel? Ostalo ćemo sve sustići. Mi smo tako i uradili. Ovdje smo pripremili polje za široko čelo, primili smo za početak nekih 25 ljudi da se obnovi u ljudskom dijelu ta proizvodnja i naravno izvršili smo sve pripreme za nabavku širokog čela gdje očekujemo da će potpisivanje ugovora oko širokog čela biti negdje do sredine ovog mjeseca. Nadamo se da neće nikakvih problema biti i da će taj ugovor ići i biti potpisan. Mi cijenimo ovdje u Zenici najvjerovatnije.